Još uvijek nema decidirane potvrde da Ministarstvo poljoprivrede odustaje od vaučera kao modela isplate drugog dijela poticaja, kako je bilo dogovoreno s predstavnicima seljačkih udruga. No čini se da je to, kako se približava kraj mjeseca, ipak najrealnija opcija. Dakle, ono što je Ministarstvo poljoprivrede napravilo i ministar kojeg prozivaju, nismo lažno išli sa izjavama da će to biti napravljeno, nego je provedena od strane Agencije za plaćanje anketa sa namjerom da se poljoprivredne proizvođače pita što žele. Od provedene ankete 5000 poljoprivrednih gospodarstava, njih 80% je izjasnilo se da žele novac. U ovako teškoj financijskoj situaciji najvjerojatnije vaučera neće biti, ići će i druga isplata u novcu kako bi se što više pomoglo poljoprivrednim proizvođačima. Mi ne želimo donositi ad hoc odluke, nego se želimo konzultirati sa poljoprivrednim proizvođačima. S obzirom da se još uvijek sa sigurnošću ne zna novac ili vaučer, nepoznanica je i rok isplate drugog dijela poticaja. S obzirom da je prva tranša išla, isplaćeno je preko milijardu kuna, da se rade još dodatne provjere vezane za stočarstvo i ono naše uvijek da neki podaci nisu u redu, ne bih htjela izlaziti, ali što je prije moguće, što je prije moguće. Pozitivna vijest iz Ministarstva poljoprivrede je da se rezanje na tom razdjelu u rebalansu proračuna od 130 milijuna kuna neće odraziti na subvencije. Proračun nije smanjen na stavci koja se odnosi na poticanje poljoprivredne proizvodnje, smanjen je na materijalnim troškovima i ostalim stavkama. Znači, što se tiče poticanja, poljoprivrednicima ostaje isti. Međutim, priča o vaučerima seljacima se čini kao kupovanje vremena i ostaje im nejasno zašto se uopće išlo u ankete ako je na sastanku s ministrima poljoprivrede i financija dogovoren vaučer kao kompromisno rješenje. Tada seljacima da bi ga dobili što prije, a državi jer nije imala novca za kompletnu isplatu poticaja.